pjesma, veselje, molitva, zajedništvo, radost i mladost ili jednostavno šesti Antunovski hod mladih koji se ove godine održao pod geslom Tko daje srce, daje sve. A sve je započelo u župi Svetog Antuna Padovanskog u Sesvetskim selima euharistijskim slavljem koje je predslavio fra Stjepan Brčina. U homiliji je istaknuo kako od Svetog Antuna možemo naučiti da se srce nikada ne treba davati polovično, već potpuno. Vi mladi danas u ovome svijetu, punem iskušenja različitih ponuda, vi ste danas na testu. Vi danas morate odlučiti u ovom vremenu ili jesi skroz Kristov ili nisi. Polovično srce, polovična vjera, polovičan odnos prema Gospodinu nigdje nas ne vodi. Zato poticanje Svetog Antuna, njegovih riječi, ajmo odlučiti se ljubiti Gospodina, a to nam i Sveto pismo kaže, cijelim srcem, cijelom dušom, svom snagom, sve što nam treba. Danas želimo milošću i snagom Duha Svetoga iz vaših srca istjerati nevjeru, sumnju, strah, depresiju, razočarenje i sumnje. Gospodin nam danas kroz ovu misu i općenito želi dati novo srce. Koliki su mladi svojim srcem zarobljeni za druge stvari, užitke, karijeru, ali nisu oni krivi, samo su zavedeni. I zato danas mi idemo na ulice našega grada, ne da provociramo, nego samo da mnogima savjest potaknemo da čuju ime Isus. A onda je njegova dužnost dalje da ih privuče k sebi. I zaista, Gospodin je preko Svetog Antuna pozvao 10.000 mladih koji svojim primjerom svjedoče vjeru u živoga Boga. Svaka duša na ovome hodu može nekome biti poticaj za potpunu preobrazbu života. Za to nije potrebno puno, već osmijeh i radost na licu. Pa osjećam se ispunjeno, predivno je vidjeti ovoliku količinu ljudi ovdje, pogotovo kao neko iz zajednice, kao volonter, zboraš. Predivno je vidjeti da vođeni Duhom Svetim zapravo koji vodi sve ovo, jer sami to ljudi ne bi mogli napraviti. Predivno je vidjeti da se ovoliko ljudi okupilo iz inozemstva, iz Hrvatske, iz Zagreba, i mislim da je potrebna ovakva inicijativa i više nego vrijedna hvale. Ja sam došla zato što se meni sviđa da imam puno mladi i tako, i onda vidim druge mlade koji isto podržavaju istu stvar koju ja podržavam, i došla sam tu sa svojom framom, mi smo Frama Würzburg, i kako se zove, i da, i mi smo tu jer mi želimo isto doživjeti ono što i drugi mladi isto mogu doživjeti, da upoznamo druge ljude i da se upoznamo međusobno. Ovo je prvi puta sam došla, mi smo koji iz misije vama bili dolazili pa sam zato došla. Želim da svako dođe zato što je stvarno fino ovako se svi zajedno skupimo, pjevamo, idemo na svetu misu i tako. Inspiriralo me to da želim nekako više upoznati Isusa i tako da mislim da je ovo dobra prilika da to napravim. I eto, to mi je bio neki prvi plan. Tu sam došao sa par prijatelja i ono, svakako da upoznamo nove ljude, malo da se zabavimo, da osjetimo mladost, malo da osjetimo Hrvatske, to nama fali u inozemstvu, eto, to su neki moji razlozi. Gdje god mladost prolazi, izljeva se more blagoslova na sve one koji sa znatiželjom i iznenađenjem promatraju putujuće mnoštvo. Sunčano i vruće vrijeme samo je pridonijelo tome da svaki sudionik fizičko trpljenje prikaže na osobnu nakanu iza iscijeljenje srca. Evo, fenomenalan osjećaj. Vidite ovu radost, ovu mladost i ovu brojku, ovo sve govori. I naravno da nas ovo sve zajednički nosi. Lijepo je vidjeti ne samo mlade iz Hrvatske, nego mlade iz inozemstva, možda oni koji će se jednog dana vratiti u Hrvatsku. Ja isto to vjerujem i da je ovo poticaj njima, svi su dobro došli kući. Mi tu nekad se čini zbog veselja i atmosfere da su ljudi usmjereni sebi, svojem veselju, ali u principu poanta ovoga svega je gledat Krista, gledat Boga, i u principu to je najbitniji razlog, i ovo je mjesto gdje mladi, pogotovo oni mladi koji se traže, koji su u nedoumicama, u nekakvom mraku, ovo je ulaz u svjetlo u principu, za one koji ga još nisu poznali.
Neka Antunovski hod bude poticaj svima nama da ustrajemo u svom životnom hodu prema Kristu, a mladi da nam se vrate i da ostanu u domovini.